koji nisu stradali od potresa u nekim posebnim uvjetima i s posebnim mjerama, ali kao što vidite muzeji rade, posjećeni su, nastavljaju sa svojim programima, a ova večer je virtualna zaista, odnosno hibridna. Epidemija je na vrhuncu i jako je važno da se držimo mjera i da nikakvim programima ne ugrožavamo zdravlje naših sugrađana. 17. godina da se odvija Noć muzeja, uvijek se nekako širila tema. Muzeji su se otvarali ne samo prema publici, nego i prema drugim kulturnim ustanovama, prema drugim područjima, širim područjima društvenog djelovanja. Zato mi je drago da smo ove godine, evo, između ostalih mjesta koje ćemo večeras posjetiti i ovdje gdje se otvara Romski kulturno-edukacijski centar, jer i to je jedna poruka da je kultura onaj most, kultura je onaj most koji nas povezuje kao građane, koji nas povezuje bez obzira na našu pripadnost i koja stvara te vrijednosti na kojima temeljimo i razvoj društva, ali i uopće i razvoj naše države. Čestitam gospodinu Kajtaziju, Kali Sari i svima koji su sudjelovali realizaciji ovog projekta. Nakon knjižnice za Rome, koja se isto tako nalazi u ovom prostoru, sada se otvara i ovaj centar i zapravo svjedočit će sasvim sigurno onome što smatramo ključnim za uključivanje Roma, a to je važnost obrazovanja i važnost njihovog sudjelovanja u sustavu obrazovanja od početka.